Kad gledamo investiciju, gledamo tri stvari. To su tim, tržište i proizvod. Primarnu stvar koju gledamo je tim. Za početak, kako bih rekao, oko tržišta, mislim da je tržište koje je građansko tržište koje treba se digitalizirati, postoji ta neka rupa na tržištu. Kad gledamo proizvodu, odličan proizvod na kojem su radili 4-5 godina do sada i napravili savršen proizvod koji se može proširiti na ostale tržišta, a ona treća stvar koja je najvažnija je tim, znači njihova energija, njihova volja da naprave uspješnu veliku kompaniju, to je glavni razlog zašto smo uložili u tu kompaniju. Tržište se uvijek mijenja. Dolazi nova konkurencija i slično. Proizvod, svako može napraviti proizvod ovisno koliko ima kapitala, ali na kraju krajeva tim je taj koji može prepoznati da se nešto promijenilo na tržištu, da oni trebaju reagirati i da budu sposobni izgraditi veliki tim i profesionalizirati cijeli taj proces.